Volonterski klub naše škole osnovan je prije 4 godine kada smo se uključili u projekt Volumen udruge Delta i Smart. Od tada pa do danas uključili smo se u razne projekte lokalne zajednice te također radimo i različite projekte u našoj školi. Neki od projekata su uređenje i oslikavanje dvorane, pružamo pomoć centru Izvor Selce, a i zajednički smo surađivali sa udrugom Stari papir za novi osmijeh na prikupljanju pomoći za bolnice u Gornjoj Bistri i KBC Osijek. Svake godine posjećujemo azil pasa na Viškovu gdje im pomažemo u šetnji, čišćenju i brigi za pse. Također smo uključeni u redovne akcije Gradskog društva Crveni križ. Izrazito smo ponosni na izradu klupica za dječju bolnicu Kantrida. Klupice su izradili učenici strojarskog usmjerenja naše škole materijalom kojeg smo kupili od sakupljanja plastične ambalaže na razini naše škole. Nakon što su izradili klupice, klupice su naše učenice gimnazijskog programa oslikale prigodnim porukama. Pa evo, cilj ovog projekta prije svega je bio da i naše učenike uključimo u oslikavanje klupica i da ih potaknemo na čitanje i pisanje naših hrvatskih autora. A drugi cilj nam je bio da roditeljima i djeci dječje bolnice Kantrida uljepšamo trenutke koje oni provode tamo. Znači da ti stihovi budu kao mali energetski vitamini, da ih podignu jer znamo kako je u tom ambijentu bolnice. Volontiram zato što volim pomagati drugima i zato što volontiranjem stječem nove ljude, nova prijateljstva. Pa mislim da bi svatko trebao pokušati čim više se uključivati u nekakve akcije koliko god može, te mislim da je lijepo da svatko od nas pomogne potrebitima. Ja idem na ono klasično, dobro se dobro vraća.